Dublin. Pa sve ono što mi govorimo, to se obistinjuje. Imaćemo vojsku na ulicama ako ne izvedemo vojsku na kritične točke na granice, ako ne zaustavimo ilegalne migracije i ako u pristupu legalnim migracijama ne budemo vodili računa kakve ljude primamo. Mi ovdje želimo ljude koji žele prihvatiti hrvatski način života, koji žele prihvatiti hrvatski identitet, koji žele prihvatiti hrvatsku kulturu. Dakle, te priče guvernera Vujčića i Plenkovića, treba nam 400.000 stranih radnika i uvoz radne snage, pa mi samo time tjeramo Hrvate iz Hrvatske jer pada cijena rada. Niti jedan Hrvat nije spreman raditi za novce za koji su ti ljudi u nehumanim uvjetima u kojima žive ovdje u Hrvatskoj i rade spremni raditi. Mi nismo nikakvi rasisti, nismo nikakvi ksenofobi, ali mi znamo da među tim ljudima koji dolaze ima onih čiji je način života, čija su uvjerenja u potpunoj suprotnosti sa evropskom kulturom i civilizacijom. Mi to ne želimo. Mi želimo da se naše žene, da se naša djeca osjećaju sigurno u Hrvatskoj, da mogu slobodno šetati Zagrebom i bilo kojim hrvatskim gradom. I jedina smo politička opcija koja o tome otvoreno govori. Uopće se ne zamaram s time kako će me ko doživjeti. Jer ne želim sutra da situacija eskalira, da se dogodi. Zamislite da se nešto ovako dogodi u Zagrebu. Mi ne želimo scene nasilja na hrvatskim ulicama, mi želimo mirne, sigurne hrvatske ulice. I zato žurno, hitno, vojska na granice, na kritične točke, a oko migracijske politike orijentirati se prvo prema hrvatskom iseljeništvu, pokušati njih vratiti u Hrvatsku, a onda one koji će se lakše integrirati u hrvatsko društvo.